Draga braćo i sestre, postoji nešto neobično u tom stvaranju koje je Bog iz ljubavi htio. Naime, nailazimo na svijet prepun proturiješa, patnje, grijeha i konačno smrti. Još nikoga nismo susreli koji bi do kraja i potpuno utemeljeno dao odgovor na tu zagonetku. Neko objašnjenje koje bi nas smirilo čak ni Biblija. Svemogući ne koristi silu kako bi uništio zlo. Međutim, on se nije prestao boriti protiv njega. Bog, zato što je ljubav, se ne nameće. Kad on intervenira u ovaj svijet u kojem kraljuje grijeh, on poštuje čovjekovu slobodu. Prvotno preko proroka, on započinje davati obrise svog ljudskog lica. Rađa se kao sva druga ljudska bića. Uzima vremena da odraste i nauči ljudske riječi. On koji je riječ Božja. On sluša ljude, dijeli njihove poslove, ne pojavljuje se kao netko koji je bio sklon pretjeranom siromaštvu. On je u Josipov sin, stolar iz Nazareta. Većinu vremena provodi kao seotski obrtnik i kad se na očituje masama, upoznaje kratak uspjeh. Njegovi prvi prijatelji su jednostavni ljudi i njihova malena skupina je pravila malo buke u tom skromnom kantonu univerzuma. On uzima dijela u žalostima i radostima ljudi ne prezire veselje siromašnih niti vino zaročnika buni se zbog smrti jedne male djevojčice koju nije ni poznavao plače pred grobom svoga prijatelja lazara on voli svoju domovinu i sveti grad jeruzalem iskusio je glad žeć, umor voli prirodu i njegova riječ je posve hranjena usporedbama koje iz nje izvlači. On poznaje svakodnevni posao ljudi. On ne prezire ni bogate ni siromašne i računa na prijatelje i kod jednih i kod drugih. Ima povjerenja u svakoga, u žene i muškarce, a naposle poštuje djecu. Prihvaća patnju i smrt bez stoicizma, i neke herojske veličine njegova muka je samo mala epizoda u radosnom uskrsnom okupljanju u jeruzalemu ukratko rekli bismo da je on posve običan redovit čovjek čija se sudbina miješa pojavno s milijardama drugih ljudi međutim on je sin božji prije nego li bude prepoznat kao takav potrebno je bilo da se postupno razotkrije njegova istinska osobnost njegova majka najbliža njegovom srcu se uzrujava zbog njega o njezinom postupnom otkrivanju svoga sina ne znamo baš puno osim da je imala povjerenja u njega na svadbi u kani te da je bila nazočna ispod križa poslije čuda u kani galilejskoj Njegova čuda često oduševljavaju. On upravlja prirodnim elementima, utišava vjetar i valove, umnaža kruh, izgoni vragove, liječi bolesne, vraća mrtve na život. U istinu, nikada nismo vidjeli nekoga tko čini takva dijela. Međutim, on ide još i dalje. On čita srca ljudi prozire namisli srdaca i zle misli neprijatelja. Više puta ima hrabrosti otpuštati grijehe kad mu pismoznanci i farizeji prigovaraju. Tko li može otpuštati grijehe, doli Bog jedini? Očito je da su apostoli bili povlašteni uz poznaje Isusa Krista i oni ga prilično brzo poistovjećuju s obećanim Mesijom. Međutim, tek nakon uskrsnuća njegovo božanstvo za njih postaje očitim. Oni ga prepoznaju kao gospodina, to jest učitelja života, jednaka s Bogom kao Boga samoga. Zbog te vjere on će im dati život. To je jedini primjer u povijesti kada jedan čovjek, biva prepoznat kao bog od onih koji su s njime živjeli amen